Razmišljat ćemo o jednoj moćnoj istini. Isus poznaje naše misli. Vidi što nosimo u srcu i zna naše namjere. Bilo one dobre ili loše. Poznaje čak i one namjere koje možda nismo ostvarili, ali bismo ih ispunili da smo imali priliku. Naša djela i riječi uvijek potiču iz naših misli. Koje su prednosti toga što nas Isus uistinu poznaje? Otkrite u ovom videu. Dobrodošli na kanal Povratak pravim vrijednostima. Moje ime je Daniel. Hvala svima koji ste se pretplatili na kanal i koji dijelite ove teme. Vaša podrška znači mnogo i zajedno doprinosimo širenju važnih poruka koje nas vraćaju temeljnim vrijednostima. Što bi bilo da i ti možeš znati tuđe misli? Zamisli da možeš vidjeti što netko misli o tebi. Bi li to mogao podnijeti? Kad bi mogao pročitati i znati njihove pozitivne misli, to bi bilo ohrabrujuće i osjećao bi se ugodno. No problem nastaje s negativnim mislima. Ljudi bi izgubili povjerenje jedni u druge, bilo bi puno svađa i gorčine jer bismo znali i loše misli drugih. Teško bi bilo imati prijatelje jer bismo uvijek znali njihove sumnje, pa možda i kritike. Bog nam nije dao tu moć jer zna da bi to bilo preteško za nas. No on sam može znati naše misli i srca. On to koristi na dobar način, da te vodi i preobražava. Isus poznaje srce čovjeka. Isus je više puta u evanđeljima pokazao da vidi unutarnje stanje ljudi. Nije mu trebalo da mu netko kaže što drugi misle. On je već to znao. Evo neki primjeri iz evanđelja. Evo recimo farizeji i njihova zloća. Kada su farizeji razmišljali u sebi da Isus huli govoreći da može oprostiti grijehe, on je odmah znao njihove misli. I rekao, zašto u srcima svojim zlo mislite? Isus je vidio njihovu dvoličnost i zlu namjeru. Evo drugi primjer, Natanael. Dobar i iskren čovjek. Kad je Filip doveo Natanaela k Isusu, Isus je rekao, evo istinitog Izraelca u kojem nema prijevare. Isus je vidio njegovo iskreno srce i znao da je pravedan. Treći primjer, Samarijanka. Kako bi Isus dobio njeno srce i povjerenje u njega, Isus je već poznavao njen život i rekao u Ivanu 4:16-18. Pođi po svoga muža, odgovorio je Isus, i vrati se ovamo. Ja nemam muža, odvratila mu je žena. Imaš pravo. Kad kažeš da nemaš muža, rekao Isus, imala si ih 5, a onaj s kojim si sada nije ti muž, rekla si istinu. Isus joj nije otkrio njezin život kako bi je osudio ili osramotio, već da je dovede do spoznaje da je on obećani spasitelj i da želi promijeniti njezin život. Četvrti primjer, Judina izdaja. Prije nego što ga je Juda izdao, Isus je već znao njegove namjere. Zaista, zaista kažem vam, jedan će me od vas izdati. Juda nije trebao ništa niti reći. Isus je vidio njegovu izdaju u srcu i poznavao njegove misli i čak i namjeru. Ovi primjeri pokazuju da Isus zna sve što se događa u čovjeku, i dobro i ono loše. Zašto je dobro da nas Isus poznaje? Pa Isus te poznaje i voli unatoč našim slabostima. Iako zna tvoje grijehe i pogreške, on te ne odbacuje, nego te poziva k sebi da se obratiš. Dođite sada i prepirite se sa mnom, govori Gospodin. Ako su vaši grijesi kao grimiz, postaće bijeli kao snijeg. Ako su crni kao purpur, postaće kao vuna. Isus zna tvoje potrebe. Čak i kada se ne znamo izraziti u molitvi, on zna što ti treba.
Otac vaš zna što vam treba i prije nego li ga zaištete. Isus zna tvoja dobra djela, čak i kad ih drugi ne vide. Možda činiš dobro, a nitko te ne primjećuje. A Isus vidi i nagrađuje. Otac tvoj koji vidi u skrovitosti, uzvratit će ti. Isus poznaje tvoje misli, vidi tvoje srce i zna tvoje namjere. To može biti i zastrašujuće ako imamo loše misli, ali i ohrabrujuće jer znamo da nas On vodi, razumije i ljubi. Naš život je skriven u Bogu, siguran si u njegovim rukama. U Bibliji nalazimo prekrasnu istinu. Da umreste i vaš je život sakriven s Kristom u Bogu. Ove riječi govore da naš pravi život, naš identitet i budućnost nisu izloženi očima svijeta, nego su sigurni u Bogu. On je naš zaklon, naša zaštita i onaj koji vidi istinske promjene u nama, čak i kad ih drugi ne primjećuju. Bog nas mijenja u skrovitosti. Mnogi duhovni procesi događaju se u tajnosti, u mislima, u srcu, u odlukama koje donosiš kada te nitko ne gleda. To se događa posebno u tajnoj molitvi. Matej 6.6 kaže ovako: a ti kad se moliš, uđi u svoju sobu, zatvori vrata i pomoli se Ocu svojemu, koji je u skrovitosti, i Otac tvoj koji vidi u skrovitosti, uzvratit će ti. Isus nas ovim stihom poziva na osobnu, iskrenu molitvu daleko od javnog prikazivanja, naglašavajući važnost privatnog odnosa s Bogom. Tu si u mislima s Bogom i On s tobom. A zamisli, nisi izgovorio možda ni jednu riječ na glas. Nevjerojatno. Zamisli, Bog čuje molitve milijardi ljudi istovremeno, a sluša tvoju kao da si jedini na svijetu. Uzmimo jedan primjer. Pavo, prije poznat kao Savo, bio je progonitelj kršćana. No, nakon susreta s Kristom, Bog ga je potpuno promijenio. U početku su mnogi sumnjali u to, nisu vjerovali da se iskreno obratio i to nalazimo u djelima apostolskim 9.26 gdje kaže: kad je stigao u Jeruzalem, pokušao se priključiti učenicima, ali oni su ga se bojali i nisu vjerovali da je stvarno učenik. Dakle, da se stvarno promijenio. Ali Bog je vidio njegovu unutarnju promjenu. Nije ga osudio zbog prošlosti, nego mu je dao novu priliku i postavio ga za apostola pogana. To pokazuje kako Bog vidi ono što ljudi ne mogu vidjeti, našu iskrenu promjenu i naše pokajanje. Bog nas čuva od osude prošlosti. Kad se pokajemo, Bog briše naše grijehe i više ih se ne sjeća. Ljudi mogu pamtiti naše pogreške, ali Bog ih ne drži protiv nas. Ja sam taj koji radi sebe briše tvoje prijestupe i grijeha se tvojih ne spominje. Evo još jedan primjer, razmetni sin koji nalazimo u Lukinom evanđelju 15.11-32. Sin koji rasuje imanje u grijehu mogao je očekivati osudu, ali otac ga prima sa ljubavlju. Tako i Bog postupa s nama, skriva našu prošlost u svojoj milosti i daje nam novi početak. Imamo sigurnost u Bogu. On nas vodi i štiti. Tvoji poznanici, pa čak i prijatelji, te mogu osuđivati, ali tvoja sigurnost nije u ljudskom sudu, nego u Božoj ljubavi. Kada padnemo, On te podiže. Kada se boriš s grijesima, On te mijenja iznutra. Kad te drugi ne razumiju, On vidi tvoju pravu namjeru. Bog nas ne izlaže bespotrebnoj osudi, nego nas vodi korak po korak, štiteći nas da rastemo u vjeri. Naš život je skriven u Bogu i to je naša najveća zapravo sigurnost. Ljudi mogu vidjeti samo vanjske promjene, ali Bog vidi srce. On je naš posrednik koji nas ne osuđuje zbog prošlosti, nego nas obnavlja i vodi uvijek naprijed. Zato mu s povjerenjem predaj svoje misli
i srce. Neka ti Bog očisti misli, da u tebi bude više ljubavi, istine i dobrote. S Kristom postajemo novi ljudi i naše misli postaju njegove misli. Kakve? Pozitivne i duhovne misli. Do sljedećeg puta.